Može. Ok, dakle, lijepi pozdrav svima i hvala vam lijepo na ovako jednom jako opsežnom uvodu. I nešto što bih htio napomenuti su u principu dvije stvari. Jedna je to da je jedan delay u Skype-u negdje oko 4 do 5 sekundi. Tako da, recimo, kad ja čujem vaše pitanje ili kada neko se postavi, onda onak je delay. Ne. Druga stvar je u vezi pitanja. Ja sam računao, pošto imam do 1.45 predavanje, zadnjih 20 minuta bih htio posvetiti isključivo o pitanjima i odgovorima, zato bih zbilja htio čuti od publike što vas u biti zanima o art terapiji i na koji način bi se moglo nadovezati sa Alzheimerom, sa vašim osobnim iskustvima i isto tako bih htio predočiti jedne case study, vinjete iz slučajeva, da vam mogu malo dati bolji uvid u to. Ne. Jer, pošto sam vidio da je ansambl jako raznovrsan, tako da nisam siguran konkretno koje stvari su za vas očite, koje stvari su, kako bi to rekao, redundant, očigledne, a koje stvari su vam totalno novitet. Ne. Tako da, zadnjih 20 minuta čunete to da ćemo postaviti pitanje. Sada bih htio staviti share screen da vidite koje se treba staviti. Jedino mi je žao što ne vidim vas kao publiku. Ja vidim ovako zid. Ne, to jest kut. Dakle, ovako je struktura predavanja ili agenda. Dakle, prvo ćemo pričati nešto o definiciji art terapije, primjeni art terapije, kako se ona nadoveze na Alzheimerovu bolest, art terapija se deo Hrvatskoj i svijetu i onda ćemo posvetiti pitanjima. Sada, način predavanja u SAD-u je semi-structured, dakle polustrukturirani. Vidjet ćete da nema toliko teksta na pojedinim slajdovima, osim na dva ili tri, zato je to polustrukturirano predavanje kao neki, recimo, brainstorming način kako su to radili stari Grci. Ne. Dakle, imat ću pred sobom ovo što vi vidite, dakle, samo ono će pisati art terapiju, onda ću ja kroz razgovor i različite asocijacije pokušavati se nadovezati i što mi padne na pamet i moja korelacija prethodnih znanja. I to ima svoj razlog, ne zato jer osobno preferiram to, nego ima veze sa neurostimulacijom. Dakle, definicija art terapije. To je jedan problem koji je jako problematičan za naše područje, a i za područje drugih terapijskih pravaca. Pogotovo to što terapija umjetnošću, umjetnost kao terapija i arts and crafts ili okupacijalna terapija su različite stvari. Dakle, terapija umjetnošću je prvo bitno psihoterapijski pravac koji je unutar profesionalnog odnosa između klijenta ili pacijenta, terapeuta i umjetničkog rada. Ona nije arts and crafts. Dakle, radionice su spadaju pod tu definiciju arts and crafts. Sada, dosta ću koristiti englesku lingvistiku, zato jer sam predominantno naučen na engleske terminologije, pa ćete me molim vas ispričati što znam zastekivati i razmišljati tako da se onak prisjetim u grupu koja bi bila definicija na hrvatskom. No, dakle, terapija umjetnošću je unutar profesionalnog odnosa i isključivo je u odnosu sa terapeutom i klijentom kao koji svoju metodiku koristi umjetničko ili ekspresivno izražavanje. Art terapija uključuje fine art, dakle to bi bila likovna umjetnost koja je grafika, slikanje, crtanje i kipaža, dakle trodimenzionalno oblikovanje. Ako bi izašli van te domene, dakle ako bi uključili ples, muziku, pokret,
glumu, to bi spadalo u ekspresivnu terapiju. Dakle, ona je jedan nadovezujući holistički pristup koji uključuje likovnu umjetnost i ostale oblike umjetnošću u trenutku. Umjetnost kao terapija je jedan, neki to upotrebljavaju kao sinonim za terapiju umjetnošću, međutim, trebam tuknuti da je to isto jedna različita stvar. Ima jedan primjer na YouTube-u, ako napišete artist therapy, ako kako je napisano, će vam izbaciti jedan video od TED Talka, jedan važan gospodin koji mislim da je izvršio kliničku psihologiju, je napravio program gdje se klijenti i pacijenti vode kroz muzeje i stavljaju stručene izložbe i osoba kada gleda i percipira umjetnički rad. Sada opet prevodim si u glavi sa engleskog na hrvatski. Dakle, percepcijom umjetničkog dijela i razmišljanjem implementirajući na procesu toga što osoba opača, doživljava se katarza, doživljava se jedan empatički rezon i aktiviraju se zrcalni neuroni kada se percepcija umjetnost. Naprimjer, dakle, još uvijek govorimo kao umjetnost kao terapija. Ako bi pred sobom imali sliku Van Gogha i njegova najpoznatija slika je Starry Night. Kada bi percipirali tu sliku, kada bi vam osoba rekla zamislite se da se nalazite na tom polu, da ste Van Gogh i da vidite srcalno nebo, kako dišete žito i koje sve senzacije vam dolaze. To bi bila umjetnost kao terapija. Dakle, to je nešto za što vam ne treba art terapeut. Terapija umjetnošću mora uvijek biti unutar profesionalnog odnosa sa terapeutom. Dakle, ako uzmete jedan coloring book ili ako sami za sebe crtate, onda osoba tvrdi ja se bavim art terapijom, ne, to nije art terapija. Art terapija uvijek unutar profesionalnog odnosa sa terapeutom u trenutku sa terapeutom. Sad već zvučim po papiga, ali zbilja želim navesti i označiti koliko je bitno, jer ne znate koliko puta smo mi kao art terapeuti bili krivo svačeni. Isto kao recimo umjetnici kada dođe neko koji je recimo pekar i onda kaže ja sam umjetnik zato jer radim ne znam torte. Ne. Što ne znači da ja omalovažavam neko koji je pekar, jer to je jedna totalno druga kategorija. Pekarstvo je umijeće, ali ne umjetnost. Ne. Dakle, bitna je ta distinkcija. Dobro. Dakle, primjena art terapije. Ako imate pitanja kroz moje predavanje, slobodno prekinite. Ili možete pričekati do kraja kada će biti posljednji 20 minuta. Žao mi je što ne vidim vas, jer onda bi onak vidio, recimo, ako ima neku uznu ekspresiju, pa da mogu reagirati, ali dobro. Dakle, primjena art terapije je dosta opsežna. Može od nje beneficirati djeca, adolescenti, odrasli i DSM-5 dijagnoze, dakle Diagnostic Statistical Manual of Mental Disorders. To je sistem koji mi koristimo u SAD-u. U Europi se koristi jedan drugi sistem. Dakle, namjerno sam stavio ovako kratko, zato jer vas nisam htio filati previše sa pismenim informacijama. Još jedna stvar koju bih htio reći kao osobno iskustvo je to da ne postoji univerzalna terapija koja bi beneficirala za svake osobe. To mora isključivo biti individualno i svaka osoba se mora pristupiti kao pojedinac. Da uzmemo kao primjer kognitivno-behavioralna terapija koja je trenutno predominantna i prezastupna oblik terapije u peer-reviewed journals. E problem u tome što je jako hladno.
evo malo umjetnički izraz. Hladna kao terapija znači da kada radite sa jednim ko se bavi kognitivno behavioralnom terapijom, je to da će se samo fokusirati na sad, ovdje i sada u trenutku. Neće se pitati pojedinca ili pacijenta koja je njena povijest, koja je recimo psihodinamski pristup i više se tretira osobu kao broj. Ali to je moje iskustvo i percipirano iskustvo u SAT-u. Možda su kognitivno behavioralni terapeuti bolji u Europi, po tome pitanju. Međutim, ovo što vam govorim, prenosim informacije, je moja percepcija koju sam imao u SAD-u. I dosta je jedan jaz između različitih terapeutskih pravaca i svi se čapaju za svoje. Ne? Kognitivno behavioralni terapeuti ne vole terapeute, a terapeuti ne vole, recimo, ekspresivne terapeute i onda psihijatri su na jednoj s drugoj strani. I nastaje dosta veliki jaz. I zbog toga najviše pate pacijenti i klijenti. Zbog te nesuradnje, nekomunikacije. Next slide, please. Alterapija i Alzheimer. Idemo se baciti na glavnu temu. Dakle, svaka osoba u bilo kojem životnom razdoblju mora vjerovati da postoji nešto radi čega se isplati živjeti. Oni koji su poznati sa onkologijom i oni koji se rade sa ljudima koji su u palijativi, vjerojatno mogu se naći u toj poruci. Da ako osoba izgubi nadu za životom i nečim za čime se može pričati, onda se ne isplati uopće živjeti i organizam im počne deteriorirati i padne. Art terapija ne može spriječiti razvijanje bolesti, ali može stimulirati mozak u novom pravcu. Nešto jako bitno, što moram priznati, tužnost mi je etička kao art terapeut, je obavijestiti vas da art terapija ne može spriječiti razvijanje Alzheimera, niti preventirati, ali može pospomoći boljitku života. Rađene su brojna istraživanja i brojne papiri u geriatriji i art terapiji i istraživanja su konkluzivna u smislu da ne može spriječiti razvijanje Alzheimera, ali može pomoći meliorirati društveno-socijalne simptome unutar centara. Naprimjer, ako imate starački dom gdje grupa na gerijatriji radi skupno radionicu art terapije, pospomognuta je činjenica da će biti mini, da će imati manje relapsa, da će pospomogućiti pozitivnih emocija i step. To je osoblje koje može lakše raditi sa klijentima unutar tog okruženja. Dakle, ukratko, art terapija ne može spriječiti razvijanje bolesti i njen nastajanje, ali će pomoći u boljitku života. I zato je tema cijelog predavanja art terapija, Alzheimer i pospomoguće boljitku života. Art terapeut može koristiti umjetničko-terapijske tretmane radi utvrđivanja integracije i protoka informacija iz senzorne percepcije i to sve kroz grafički modeli, sad što to znači. SAD-u oni to nazivaju terapeutova treća ruka. Dakle, jedna ruka je klijent, druga ruka je terapeut i treća ruka je umjetnički rad. Umjetnički rad koji služi kao katalizator da bi se mogla prenijeti poruka ili doživjeti određena nova iskustva i stvarati nove memorije
i stimulirati jedni od dijelovi mozga koji inače su podstimulirani. Grafički modalitet podrazumijeva dakle, tu umjetničku ekspresiju u kojoj ću objasniti za koje to tako. Ovo su par primjera koji se mogu upotrijebiti unutar kliničke prakse koji nisu isključivo vezani za to da može jedino art terapeut izvoditi te tehnike. Sad pokušat ću sumerizirati najbolje kako mogu, koji je jedan od etičkih dilema koji se susreću art terapeuti i druge terapeutske pravci. Je da art terapeuti isključivo, art terapeuti isključivo ne smatraju da je neetički da sada neko ko je psihijatar koristi tehnike terapije. Ako nije sam ili završio magisterij za terapiju u SAD-u ili postdiplomski studij za terapije, što je to za u Europu, ima licenca za terapiju. To bi bilo ko da ja završim i dobim licencu za terapije, magistara terapije psihološkog savjetovanja i onda idem nekom pripisivati farmakološke lijekove. Sad. To bi bio ekvivalent tome, bez imalo pretjerivanja. Svi je jako često znaju osobe ići na, kako se zove, ne konferencije, nego na artionica terapije koja traje dva dana u kojem radite umjetnost, ono dobite papir, certifikat da ste završili tu plationicu i sad vi možete spaviti art terapiju. Ne. To je valjda problem broj 10 miskoncepcija art terapije, skoro se pričom radim. Tako da, najbolje bi bilo da ako razmišljate o da integrirate te art terapiju unutar svoje kliničke prakse i radu sa klijentima i gerijatom i Alzheimerom, ne li se posavjetovati sa jednim od 5000 art terapeuta koji rade u SAD-u ili sam mogu prenijeti tu jednu etičku poruku što se može razumijevati i uključiti u kliničku praksu da ne prelazi granice. U redu. Ovi primjeri koje sam stavio su korišteni i dokazani da se mogu koristiti u etičke svrhe od strane bilo kojeg certificiranog psihoterapeuta. Bilo da je to psihološka praksa, psihijatrija i drugo. I pogotovo još više selektirano su ove četiri radionice na gerijat i na Alzheimer. Ok, to je zaduljim. Jedan primjer je kopiranje geometrijskih oblika radiciranje oštećenja mozga. Dakle, pred osobu postavite papir ili objekte koji su tako simplicirani geometrijski oblici, kažete jednostavno da prepričate ono što vidi. Može se poslužiti prema traumatskoj ozljedi mozga, može se poznati rezultati Parkinsona, ako nekog bolio od Alzheimera ima komorbidna oboljenja. Kvaliteta linije se može očitovati, razumijevanje, kognitivna percepcija, odnos u prostoru i vremenu. Onda crtanje sata, gdje se na najjednostavniji način crta krug. Kažete da osoba treba napisati sve znamenke unutar kruga i kazala. Uglavnom nacrtaj sat, najbolje kako znaš. Sada jedan od najpopularnijih rezultata da se dobije od toga je to da osoba koja je imala brain stroke, moždani udar, uopće ne može prepoznati lijevu polovicu sata. Dakle, nacrta samo jednu polovicu sata, druga polovica ne postoji.
onda vidite kroz koje vizualne procese i koje percepcije osoba prolazi. Crtanje autoportreta, što je možda malo zahtjevnije, obzirom na činjenicu da se osobe baš ne bave umjetnošću i općenita populacija. I međutim, oni koji žele pristati na taj pothvat, možemo vidjeti konceptualizaciju svijeta i njenog okruženja na koji način percipiraju pitanje familijarne veze, samo svijest, emocionalni efekt i psihološko stanje osobe. Dakle, Silver Joint Test je testiranje kognitije i senzorno perceptivne sposobnosti. Dakle, Joint Test, on vam kaže, recimo, nacrtite mi prvo i sada osoba dobi olovku i razni bijeli papir i mora nacrtati drvo, najbolje kako znam. I vidjet ću i budete kupili i istraživali malo rezultate Silver Joint testa, znači ostalo ćete vidjeti jednu temu koja se ponavlja svim ovim vježbama, a to je da pogotovo osobe koje imaju traumatsko oštećenje mozga sa komorbidnim Alzheimerom, crta recimo jednu polovicu drva dijepori na ljevoj strani slike, a polovicu drva na desnoj strani slike, što je jako neobično. Međutim, kada onda pogledate fMRI slike i rezultate koje dijelovi mozga su najviše oštećeni, ćete primijetiti da ima određene kauzalne korelacije između načina izražavanja ekspresije i oboljenja. Ovo su primjeri kreativnog pristupa Alzheimera geriatriji koji su usko vezani za terapiju što se tiče divergentnog razmišljenja i dosezanja ideje noviteta. Provjerio sam raspored današnjeg predavanja sutrašnjeg i vidio sam da brojni kolege predavači zalaze isto u područje upotrebljavanja recimo nefarmakoloških pristupa u gerijatriji, tako da ću samo malo naznačiti koji su sve kreativni pristupi koji bi se mogli spadati u domenu kreativnosti art terapije. Međutim, pošto ne znam što kolege imaju spremno, neću previše duljiti u tome. Ok, that out of the way. Ovo je Nizozemskoj. Dakle, gospođa Lili Brigen je u napredu stadiju demencije. Živi u domu u Nizozemskoj i estetske prirode i različiti sjećan s mjesta gdje ona bila se projeciraju na slijed. A vjerojatno ćete ako pogledate zašto je u ovom slučaju u muzeju u Liverpoolu u Engleskoj, zašto je kao Alzheimer ili muzej i istituirani memorija, zašto su oni napravili mirise i sapune. Zato jer je miris broj jedan u prisjećanju. Najjači stimulans za memoriju je upravo miris. Imali smo nekoliko primjera koje nam je pričao kolega profesor Chris Delko, koji je točno neki tedre sad apio on fakultetu, rekao da je jedno istraživanje gdje je jedan dječak koji je doživio toliko traum da je to u komatoznom stanju zbog stavljanja od svojeg oca, je stavili su mu pored njegove glave radio gdje su pustili glas od njegovog oca. I makar je dječak bio u komatoznom stanju, počeo je se tresti u stupu, počeo je plakati i imati przani rad srca, kratko disanje. Onda su mu jednim drugim prilikama su mu dali odjeću od oca koji mu stavio pred nos, pa kad primio psa odmah je počeo doživjeti napada i panike, makar je bio još uvijek u komatoznom stanju. Dakle, brutalno kako zvuči ova informacija, mislim da ćete se složiti koliko zapravo govori o potencijalu da se na
stimulacija mirisa može osoba koja pati od demencije da se na flashbackove da se prisjeća svojih prošlih. Art terapija u SRE u Hrvatskoj svijetu. Tako je. Dominantni pravci art terapije u SRE-u. Mislim da, ne znam koliko je vas upoznato sa person-centered terapijom, Carl Rogersa. Pošto opet ne vidim vas da li onak imate glavni ili ne. Ali, person-centered terapija je oblik psihoterapijskog pravca gdje se, kako to Amari opisuju, terapeut, to moć i pozicija moći, a je ekspert, se svodi na razinu klijenta i pacijenta. Dakle, pacijent ili klijent koji izlazi se iz stajališta da je ona ekspert u sebi i u svojoj osobnosti, mi smo tu samo kao pomoć, kao recimo poluvodič koji natuknuje i ukazuje na to koji su, kako bi se to moglo prevesti, većinom se svodi na potpitanja, zato ne mogu prevesti na hrvatski, ispričajte me. Unconditional acceptance. Recimo, prijevod toga koji bi bez uvjeta prihvaćen. Po kojoj god osobi se radilo pa dođe u vašu kliniku, mi ćemo biti sretni samo zato jer možemo odijeliti ovaj trenutak ovdje i sada sa tom osobom. Humanistički pristup gdje se cijeni osoba i ne gleda se kao broj, nego kao individua. I koji se isto čuna sociokulturalno koncept, kontekst obiteljski, dinamika, smisla ostaloga i njihove sociokulturalne tečine. E sad, community art making ili open art studio, nisam našao niti jedan ekvivalent u Hrvatskoj koji postoji, zato to je recimo cep slow terapija. Na svom prvom stažu, na stažu koji sad ide. Jedanput u dva tjedna imali otvoreni studio radionicu jedno od 2 sata do 3 sata gdje bi bilo iz grada mogao doći i sudjelovati u art terapiji, ne su posle sa pristupom da se njeguje taj sociokulturalni tekst, da se može više sensibilizirati pristup tih art terapije sa klijentelom i samo liječiti. Dobro, sad idemo na pitanja. Zato pretpostavljam da ih imate jako puno i jako sam ukratko i jako površno opisivao na koji način mi se sve mogu Alzheimerovi osobe oboljele tretirati. Prije nego vam to pokažem, probavam samo pokazati gdje se nekoliko Vlatko, evo ga, se čujemo i vidimo sada. Da. Izvrsno, hvala lijepo Vlatko.